Pa bilo je riječi i o tome, s obzirom da vam, evo nisam rekao, a to uvijek ponavljamo, i svaka sjednica vladajuće većine, jedan dio je posvećen radu Sabora. I predsjednik Sabora nas je upoznao i prošli smo kroz sve točke koje ćemo raspraviti ovaj tjedan i izvješće o provedbi zakona o obnovi i izvješće o izvršenju državnog proračuna i zakon o audiovizualnim djelatnostima i sve točke koje izvješće o radu pravobranitelja. Prema tome, taj dio smo prošli, o tome ja nisam vas upoznao, to je nešto što je redovno, što se podrazumijeva na sjednicama vladajuće većine. O tome je govorio predsjednik Sabora i onda je, evo, kratko se osvrnuo i na ovu najavu povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. O tome se kratko osvrnuo i iznio je činjenice. A onda je rekao predsjednik vlade da sutra on planira ići na utakmicu Hrvatska-Albanija. Ići će s njime još netko, nismo još o tome razgovarali. Vjerojatno iz kabineta, iz članova vlade. Prema tome, mi u tome ne vidimo ništa sporno. Radi se i sada i prije i odlazak u Berlin i sutrašnji odlazak. Radi se o službenom putu, što je uobičajeno kad je stiže poziv od UEFA. I kao što smo imali praksu, nasjećate se i na svjetskom prvenstvu u Kataru, na isti način su odlazili najviši državni dužnosnici, a onda i pojedini ministri. Na takav način je i sada odrađeno za odlazak u Berlina. Evo, za sutrašnji odlazak na utakmicu Hrvatske Albanije nismo govorili o sastavu koji će ići ispred vlade. To je u slučaju predsjednika Sabora malodobni sin. To su članovi obitelji. Takav smo identičan slučaj imali i prilikom odlaska i predsjednika Republike Hrvatske i predsjednika vlade. Ne vidimo tu ništa sporno. Dapače, radi se prije svega o službenoj posjeti. Nema dodatnih troškova. Tu nije bilo nikakvih dodatnih troškova i mi mislimo da tu se ne radi o sukobu interesa.